Evo, spustio se vrlo smašan nakon zalaska sunca, a kako je baš ovaj snježni pokrivač. Dosta ga je ovaj smanjilo tokom dana zbog temperature koja je bila u plus ovaj. Pa tako da ovaj, baš nije velik snježni pokrivač, pa jako, jako klizao, već je gore na mjestimično ovaj, počeo lagao na ledi grebenski ovaj. Pučka je lijepo ovaj, pod noge. Izbjegao sam malo noćni spust, ovaj nije baš klizao, ovaj, boga mi dosta nije za noćni spust, ovaj. A sam uživo predivno, znači zalasko sunce, znači kako sam naša. Boga mi kuntno eto gore, boga mi se ruke su mi svuko rečile, ovaj kako sam bez rukavica. Malo je pirko, baš vjetar, to hladan, dobro hladan. Nakon 15 minuta, tek sam se da mi se ruke počele stiska ko... Sad ćemo lijepo na loku da slikamo i snimamo ovaj, ovo sunčevo rumenilo pred sami sumrak. Ipak veliki je ostatak ovog snijega koji nije toliko stabilan ovaj, jer nema dobru podlogu, onda je dosta je klizao kad se naliđe neku kamenu kosinu, znači malo su može klizne bez... Ovaj, kogoda vam je korak ovaj, siguran i tehnički ispravan ovaj. Evo kakva je tišina, ne mogu pisati, kakva tišina, ona planinska prava. Oh. Bez daška oblačka, još uvijek malo basijava, pazuje ovaj. Ovi posljednji sunčevi zraci.